vlast. Ključno je ovako, gledajte, preventiva integriteta u javnom sektoru nam je najbitnije. Mi sada pravimo posebne planove, to nisu preventivni akcioni planovi, nešto tako, nego planovi integriteta za pojedine, za sve one posamezne institucije. To je nešto relativno novo u europskom okolini. Postoji li nešto iz slovenske prakse što bi Hrvatska također mogla primijeniti? Da, mislim da na području lobiranja i konflikta interesa, mislim da smo otišli malo dalje od vas, a naročito i oko, na tome sada dosta radimo oko informatizacije ovog protikorupcijskog borbe. Jer možda se čini maleno ili tako, ali i u borbi protiv korupcije potrebne su moderne informacijske mjere. Inače nam nastaje jedno, ono što ja kažem, protikorupcijska birokracija. Svi ti zakoni koji zahtijevaju neke imovinske kartice, neke obaveze poručivanja tamo, ovamo, lijevo, desno, ostvaruju jedan virtualni opčutak da je sve pod kontrolom, da sve je transparentno i tako dalje. Naravno, tomu nije tako ako su to samo neki fajlovi u omari i niko ih u stvari ne kontrolira. Koliko je u Sloveniji borba protiv korupcije bila potaknuta ulaskom u Europsku uniju, a koliko stvarnom svješću da se treba iskorijeniti korupciju? Kao što je bilo rečeno i danas ovdje na konferenciji, činjenica je da u stvari za vrijeme ulaska u Europsku uniju Slovenija je podigla neke institucije koje su bile možda postavljene zbog Europske unije, a ne zbog toga jer smo vanje sasvim vjerovali. To mislim da se će desiti i vama, i to se desilo i puno drugim zemljama. Ali neke od tih institucija su se održale i neke od tih dobrih praksa su se održale. I sada mislim da u tom smislu više nema spasa, ljudima je dosta, da ovako kažem. Znate, tome je doprinela i kriza. Slovenija se sada puno bavi sa pitanjem borbe protiv korupcije i na neki način isto kao i kod vas, možda sa drugim aspektima, ali i kod nas prvi put u historiji nezavisne Slovenije događa se da su aretirani bivši ministri, veliki poduzetnici i tako dalje. Nemamo mi našeg Sanadera u tom smislu, ali i kod nas se dosta toga napravilo u posljednjih 2 godine. Ustanovili smo nacionalni istražni biro, govorim sad o policijskoj, tužilačkoj varijanti. Mi, nažalost, nemamo svog USKOK-a, tako dalje. Možemo se učiti jedan od drugog. Ali činjenica je, sada u Sloveniji, mislim da je, iako se živi još uvijek malo bolje nego u Hrvatskoj, ljudi više ne mogu tolerirati problema sistemske korupcije i takozvanih tajkuna u Sloveniji koji su problem, koji su slomili gospodarstvo u Sloveniji. Kako vidite borbu protiv korupcije u Hrvatskoj? Evo, da vam kažem istinito, mislim da se dosta toga napravilo, barem u posljednjih godina, zaista. Ja sam i prije dosta kontakta imao sa Hrvatskom, sam radio sa Vijeće Europe i sa drugim zemljama iz okoline i mislim da su sada u posljednje vrijeme najveći koraki. Sumljam malo da je naravno to zbog pritiska Europske unije, ali recimo da će to ostati kao jedan trajnosni razvoj. Na nekim područjima hrvatski imunski sistem vladavine prava, ja mislim da se probudio. Ja znam, bio sam u Zagrebu, prvi dan kad je bio ustanovljen USKOK i bio je tada tužioc Dragan Novosel postavljen za VD direktora i to je već više od 10 godina i nije bilo najvećih uspjeha. Evo sada, nisu se baš promijenili tužioci recimo, ali ja se uvijek pitam, znate, niste promijenili zakonodavstva, imate istog generalnog državnog tužioca, imate istog šefa USKOK-a, a može se raditi sasvim drukčije. To vam samo podčrtava ono što se uvijek kaže, za borbu protiv korupcije
bitna je politička volja. Istinuta ili usiljena od lani? Šta mislite, koliko je Hrvatskoj teže boriti se protiv korupcije, koliko je to zapravo puno više prisutno nego u Sloveniji obzirom na tu ratnu prošlost? To teško rečem, ali činjenica je da je vaše i naše iskustvo sasvim drukčije. I zbog toga i činjenica je da smo imali mi recimo 10 godina više u tom smislu mogućnosti da stvaramo naše institucije pravne države. A vi ste se morali boriti za svoj opstanak u tom smislu. I to uopšte je teško usporediti. I sasvim se slažem. Hrvatska je u tom smislu na puno težem putu bila. Voljela bih da mi predstavite ta tri izazova s kojima se Hrvatska suočava u odnosu na zemlje Europske unije po pitanju korupcije. Danas smo zapravo raspravljali o tome kako neka od europskih iskustava u suzbijanju korupcije primijeniti u Hrvatskoj, pogotovo po pitanju tri glavne komponente koje sadrži Europska inicijativa za transparentnost koju je Europska komisija pokrenula prije 5 godina, a odnose se prije svega na transparentnost korisnika proračunskih sredstava iz javnih izvora, transparentnost i otvoreno savjetovanja s javnošću kod donošenja novih propisa, zakona, akata. I treća važna komponenta je transparentnost podataka o interesnim skupinama, organizacijama, predstavnicima zainteresirane javnosti koje sudjeluju na ovaj ili onaj način u procesima odlučivanja. U Hrvatskoj po svako od te tri komponente postoje određeni pozitivni pomaci, konkretno vezano uz pitanje financiranja iz javnih izvora. Mogu reći za resor koji ja pokrivam, već zadnjih 4 godine imamo javno dostupnu bazu podataka o svim financijskim potporama koje se dodjeljuju za projekte i programe organizacija civilnog društva iz državnog proračuna, ali i iz proračuna županija, gradova i općina. Tako da su to podaci koje doista svi mogu vidjeti od naziva projekta, naziva organizacije, voditelja projekta, iznosa koji su dodijeljeni. Drugi važan segment je pitanje savjetovanja s javnošću. Tu imamo jako puno izazova jer su tu možda i promjene koje se iziskuju i od državne službe, ali i od predstavnika javnosti, organizacije civilnog društva možda najzahtjevnije. Zato što potpuno se treba promijeniti način rada, način ophođenja sa javnošću kod donošenja novih zakona, i to je možda u ovoj fazi kad je proces donošenja zakona bio silno ubrzan, možda još uvijek dosta zahtjevno, jer savjetovanje s javnošću zahtjeva ipak jedno usporavanje, zahtjeva ostavljanje prostora da se čuju mišljenja predstavnika javnosti iz različitih sektora, da se odgovori na primjedbe koje javnost ima i da se, ukoliko je to potrebno, da tako kažem, stane na loptu, promisli još jedanput da li je određeno zakonsko rješenje dobro i da ga se eventualno revidira i učini još kvalitetno. Tako da tu postoje dakako veliki izazovi. Vjerujem da će i kroz ovaj proces koji je započeo, proces izobrazbe koordinatora za savjetovanje po svim državnim tijelima, dati pozitivan, ja bih rekao, vjetar u leđa ovim procesima. Na kraju mislim da je dobro da također razgovaramo, danas se ta tema otvorila, i o pitanju transparentnosti podataka i o interesnim skupinama, lobističkim skupinama koje sudjeluju u procesima donošenja odluka. Neke druge zemlje su uspostavile takozvani registar lobista koji omogućuje javnosti da ima uvid u podatke, u proračune, u vrlo konkretne pojedinosti o organizacijama i pojedincima koji su svakodnevno uključeni u razne procese odlučivanja. To je dakako vrlo važan iskorak i o tome se na europskoj razini puno govori, ali mislim da treba imati u vidu da takvi iskoraci nikako ne bi trebali biti na uštrb, odnosno na štetu otvorenog dijaloga sa svim predstavnicima zainteresirane javnosti o svim pitanjima od javnog interesa. Ne bismo smjeli se dovesti u situaciju da zbog novih pravila, novog opreza u komunikaciji s lobistima i interesnim skupinama zatvorimo vrata predstavnicima javnosti za sudjelovanje u donošenju novih odluka.
Možete li mi reći da li vaš ured odskače možda od nekih drugih ureda u vladi u smislu da puno više upozorava i kritički gleda na neke stvari? Vladin ured za udruge po svojoj funkciji, po svojim zadaćama, nekako ja bih rekao na jednoj tankoj liniji između vlade i udruge, i nastojimo cijelo vrijeme raditi na tome da se otvaraju vrata državnih tijela za komunikaciju s udrugama, a s druge strane isto tako biti na raspolaganju udrugama, organizacijama civilnog društva za sve probleme koje ih muče u svakodnevnom radu. Tako da nastojimo, bih rekao, plesati na toj jednoj tankoj žici i nastojimo biti cijelo vrijeme jedan katalizator i poticatelj novih procesa, novih trendova otvaranja državnih tijela javnosti. Teško mi je reći da li smo u tom poslu uspješni ili manje uspješni od nekih drugih tijela, ali svakako se mogu reći da se jako trudimo da ove teme koje nisu uvijek možda popularne teme, da ih stavljamo uvijek iznova na dnevni red i ova konferencija je dio tih napora, da se stvara jedno okruženje za otvoren, nepristran, objektivan dijalog u pitanjima koje nisu uvijek lagana pitanja, ali je bitno da budu izložena javnosti, da se svi oni koji imaju što reći o tome da to kažu. Može li se reći za ostala tijela u vladi da se na jednak način bore, recimo za ono što im piše da se trebaju boriti? Ja bih rekao da većina mojih kolega u drugim vladinim uredima nastoji raditi svoj posao i radi svoj posao najbolje što može. Ja ne bih tu se upuštao bilo kakve procjene, mislim da se prije svega da su moji kolege, ne bi bilo dobro da ja ocjenjujem rad svojih kolega, ali mislim da se iz godine u godinu stvarno mogu vidjeti pozitivni pomaci. Mi smo u siječnju godine prvi put napravili jedan prvi godišnji izvještaj o provedbi kodeksa savjetovanja sa zainteresiranom javnošću u donošenju novih zakona i vidi se da po svim tijelima postoje iskoraci, da se otvaraju razna državna tijela za savjetovanje s javnošću, da se zakoni, propisi, podzakonski akti sve više stavljaju na internetske stranice, se organiziraju sve češće javne rasprave. Ono gdje trebamo napraviti još dodatni napor je nakon što rasprava završi, nakon što zaprimimo primjedbe, da damo kvalitetniju povratnu informaciju onima koji su u raspravi sudjelovali. Znači da se ne zadržimo samo na tome da je održana konferencija, da je održan seminar, rasprava, nego da izađemo poslije sa konkretnim obrazloženjem što je napravljeno nakon toga. Ako neke primjedbe jesu uvažene, zašto su uvažene, ako neke nisu, zašto nisu, mislim da javnost zaslužuje imati te informacije. Svi oni koji su odvojili svoje vrijeme za sudjelovanje, vrlo često volonterski, na uštip vremena za svoje obitelji, izvan radnog vremena, zaslužuju dobiti takvu kvalitetnu povratnu informaciju. Obzirom da ste i sami rekli da se nalazite negdje između građana i vlasti, šta mislite, odnosno koji je po vašem mišljenju lošiji slušač, odnosno koji je po vašem mišljenju lošiji slušač? Slušanje je vještina, ja bih rekao. Tu je teško napraviti procjenu za bilo koje državno tijelo i organizacije civilnog društva ko zna ili ne zna dobro slušati. Ja mislim da je to vještina koju svatko od nas mora prije svega učiti. To je teško ponekad i mislim da je važno da osvijestimo tamo gdje postoji problem slušanja i pažljivog slušanja primjedbi koje nam građani daju, da taj problem prepoznamo i onda kada ga prepoznamo, kada ga osvijestimo, onda se lakše možemo s njim i nositi. Ali slušanje, ja bih rekao, je jedan veliki problem u ovom ubrzanom ritmu života koji svi imamo i koji se odražava na sve razine i na poslovnu i privatnu. Vrlo često smo previše zaokupljeni svojim problemima, bilo da je riječ o zakonima, propisima koje radimo, bilo da je riječ o nekim privatnim problemima, i onda zaboravljamo zapravo pažljivo slušati ono što nam govori i ono što zapravo nam može biti ponekad ključno da promijenimo bilo svoj osobni život, svoj osobni rad na sebi ili rad u tijelu u kojem smo zaposleni. Dobro, što vi mislite o toj borbi protiv korupcije u Hrvatskoj? Da li je to dovoljno, da li to ide naprijed? Koje je vaše mišljenje? Ja mislim osobno da uz sve represivne i preventivne mjere koje se poduzimaju i sve pozitivne pomake, da jedino dugoročno može biti ozbiljnog napretka u suzbijanju korupcije ako imamo aktivno građanstvo, aktivne odgovorne građane i snažno civilno društvo koje može
biti jedan stalni podsjetnik, jedan stalni korektiv, jedna savjest društva i koja može biti dugoročno jedino jamac veće transparentnosti i otvorenosti vlasti, a samim tim i jamac uspjeha u borbi protiv korupcije.